Doza vijesti. Pregled najvažnijih vijesti dana za 29. lipanj 2026. Sukob Milanovića i Plenkovića oko sudjelovanja hrvatske vojske na Pariškom mimohodu. Predsjednik Zoran Milanović izjavio je da Oružane snage Republike Hrvatske neće sudjelovati na vojnom mimohodu u Parizu, ističući da je on kao vrhovni zapovjednik donio tu odluku. Premijer Andrej Plenković kritizirao je Milanovićevu odluku, navodeći da protokolarna sudjelovanja vojske na međunarodnim događanjima nisu u nadležnosti predsjednika, već ministra obrane. Plenković je također izjavio da očekuje ostavku načelnika glavnog stožera Oružanih snaga, Tihomira Kundida, ako ne postupi prema najavi ministra obrane o slanju vojske na mimohod. Premijer smatra da Milanovićeva politika šteti međunarodnom ugledu Hrvatske. Najmanje 9 poginulih u ruskim napadima diljem Ukrajine. U ponedjeljak su ruski napadi pogodili više lokacija u Ukrajini, uključujući grad Dnjipro i Zaporižju. Prema službenim izvješćima, poginulo je 9 osoba, a više desetaka ih je ozlijeđeno. Napadi su se nastavili i tijekom poslijepodneva, a broj žrtava je rastao. U Dnjipru je u raketnom napadu poginulo 5 ljudi, a 29 ih je ozlijeđeno. Vrhunac toplinskog vala, temperature do 40 Celzijevih stupnjeva, osjet ugode preko 50 Celzijevih stupnjeva na Kvarneru i u Istri. Kvarner i Istra suočavaju se s vrhuncem toplinskog vala, gdje temperature dosežu 39 Celzijevih stupnjeva na obali, a u unutrašnjosti Istre, u Buzetu, izmjereno je 40 Celzijevih stupnjeva. Stvarni osjet ugodnosti, poznat kao heat index, premašio je 50 Celzijevih stupnjeva u livadama zbog visoke vlažnosti zraka. Temperatura mora u Kopru porasla je na 30 Celzijevih stupnjeva, znatno iznad prosječnih između 21 i 22 Celzijeva stupnja za lipanj. Istovremeno, na istoku Lajk zabilježeno je nevrijeme s mogućim pljuskovima, što je u skladu s najavama ranije destabilizacije atmosfere. Očekuje se pad temperature zraka u četvrtak s dolaskom hladne fronte. Marko Livaja napušta Hajduk nakon sukoba s trenerom. Marko Livaja odlazi iz Hajduka, a klub mu je poručio da može potražiti novu sredinu. Njegov odlazak uslijedio je nakon sukoba s trenerom Gonzalom Gercijom i sportskim direktorom Robertom Grafom. Sukob je eskalirao nakon europskih utakmica, a kulminirao je kada je Livaja odbio ući u igru na utakmici protiv Rijeke. Livaja je bio ključni igrač Hajduka dugi niz godina, a njegov odlazak značajno će oslabiti momčad. Brazil i Japan igraju utakmicu osmine finala svjetskog prvenstva u Houstonu. Reprezentacije Brazila i Japana sastaju se u utakmici 16. finala svjetskog prvenstva. Utakmica se održava u Houstonu, a započinje u 19 sati. Pobjednik ovog susreta plasirat će se u osminu finala natjecanja. Dva tima će se boriti za prolazak dalje u eliminacijskoj fazi turnira. Hrvatska vaterpolska reprezentacija pobijedila Srbiju i plasirala se u četvrtfinale. Hrvatska vaterpolska reprezentacija ostvarila je drugu pobjedu na prvenstvu svladavši Srbiju rezultatom 15:11. Ovim trijumfom osigurali su izravan plasman u četvrtfinale natjecanja. Utakmica je odigrana na gradskom plivalištu u Rio Major. Marko Livaja suspendiran s priprema Hajduka, budućnost u klubu neizvjesna. Predsjednik uprave Hajduka Ivan Bilić potvrdio je da je nogometaš Marko Livaja suspendiran s priprema prve momčadi u Sloveniji zbog kršenja klupskog pravilnika. Bilić je naglasio da je to jedina službeno potvrđena činjenica te da konačna odluka o Livajnoj budućnosti još nije donesena. Klub tek treba obaviti razgovore s igračem i njegovim zastupnikom, a Bilić je demantirao brojne medijske napise o mogućem raskidu suradnje. Istovremeno, pojavile su se informacije o interesu kluba iz Ujedinjenih Arapskih Emirata za dovođenje Livaje. Marko Livaja napustio Hajduk, klub ga spreman pustiti bez odštete. Nogometaš Marko Livaja napustio je pripreme Hajduka u Sloveniji zbog kršenja klupskog disciplinskog pravilnika. Nakon incidenta, koji je uključivao odbijanje izvršavanja disciplinske kazne i verbalni sukob s trenerom i sportskim direktorom, donesena je odluka o njegovom odlasku iz kluba. Hajduk je potvrdio da je Livaja ranije od planiranog napustio pripreme i vratio se u Split.
klub je izrazio spremnost da ga pusti bez naknade štete, a spominje se i ponuda iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Ova situacija dolazi u turbulentnom trenutku za klub, uoči održavanja skupštine. Jandroković u Istanbulu. Nestabilnost regije utječe na sigurnost NATO saveznika. Predsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković sudjelovao je na 3. parlamentarnom samitu NATO-a u Istanbulu, gdje je naglasio da nestabilnost u jednoj regiji može utjecati na sigurnost svih članica saveza. Istaknuo je da je ruska agresija na Ukrajinu trajno promijenila sigurnosnu sliku Europe, te da NATO mora biti spreman za nove izazove. Jandroković je poručio da otpornost država ne ovisi samo o vojnoj snazi, već i o tehnološkom razvoju, gospodarskoj stabilnosti, zaštiti kritične infrastrukture i političkom jedinstvu. Naglasio je važnost nastavka pomoći Ukrajini kao ulaganja u dugoročnu sigurnost euroatlantskog prostora i primjene iskustava iz rata u Ukrajini u budućem planiranju obrane. U Venezueli spašeno 33 ljudi, uključujući bebu, nakon potresa. Tijekom vikenda u Venezueli je ispod ruševina spašeno 33 ljudi, među kojima i 18-mjesečna beba. Jedna od spašenih osoba, Diana Petino, provela je sate zarobljena s djetetom, nastojeći ostati mirna dok su čekali pomoć. Potraga za preživjelima nastavlja se nakon prošlotjednih potresa koji su uzrokovali značajne žrtve i materijalnu štetu. U međuvremenu, glavni grad Venezuele pogodio je naknadni potres magnitude 4,6. Hvala na gledanju. Pretplati se za dnevnu dozu vijesti i posjeti Doza News.